Klub za Brešćan, kao i svake godine, priredio je jednu likovnu koloniju koja svoj pun obujam dobiva u prosincu. Kada ćemo i te slike koje su danas nastale prodavati na humanitarnoj aukciji, koristim priliku, malo je to dignuto na viši nivo, gdje smo u suradnji sa muzejem Matije Skurjenija, sa njihovim ravnateljem gospodinom Antom Žajom, dobili jednu eminentnu skupinu umjetnika sa područja grada Zagreba i Zagrebačke županije, od čega je bilo preko 15 akademskih slikara i koji su danas stvarno napravili kvalitetne radove, gdje se nadam da ćemo na našoj aukciji postići što bolju cijenu i tu cijenu, normalno te novce upotrijebiti za naše najpotrebitije u Zaprešiću kao i svake godine. Još se ne zna komu će prikupljeni novac ići. Svake godine naime netko bude odabran. Nekoć su to bile udruge. Zadnjih par godina mi radimo preko Centra za socijalnu skrb u Zaprešiću. Ići će to jednoj od obitelji. Mi danas u ovom trenutku ne znamo. Kada dobijemo informaciju od Centra za socijalnu skrb, ko bi to bio, onda ćemo mi i nakon aukcije te novce uplatiti toj obitelji u Zaprešiću kojoj će biti to najpotrebnije. Aukcija nije zatvorenog tipa. U prosincu mogu doći svi koje zanima. Svi zainteresirani će doći što iz grada Zaprešića. Normalno i gospodin Žaja je se ponudio i hvala mu na tome, gdje će obavijestiti udruge kolekcionara u gradu Zagrebu, gdje ćemo dobiti i eminentne kolekcionare kao što imamo i eminentne umjetnike koji će doći ovdje u Zaprešić i na toj aukciji bidati za najbolju sliku koju oni žele i normalno nama pomoći da dobijemo što bolju cijenu koju ćemo uplatiti najpotrebitije obitelji. Humanitarna likovna kolonija Matija Skurjeni trajala je u subotu od 10 do nakon 15 sati. Radi se o 15. izdanju čije je mjesto održavanja bio Lovački dom u Vrbini.